Dobar dan svima i dobrodošli na novi video. Danas vam donosim recenziju knjige jedne domaće autorice. Radi se o Marini Vujčić i o knjizi 50 cigareta za Elenu. Kako bi vam pojasnila sam način na koji Marina donosi priču, osvrnut ću se na još jedno njezino djelo koje sam također pročitala nakon 50 cigareta za Elenu. Radi se o romanu Tuđi život. Ovo je inače Marinin roman Prvijenac sa kojim se ona debitantski predstavila nama čitateljima. I ovo je također jedan roman koji je ranije izdan nego ovaj posljednji. Možemo povući neke određene paralele. U ovoj recenziji htjela sam uvrstiti i roman Susjed kojega sam ja pročitala prije možda godinu dvije, koji mi se također jako sviđao. Ja sam već radila recenziju Susjeda koji mi se također jako dopao i čak mislim da sam ga stavila u najbolje knjige 2018. ili 2019. više sad ne znam. Mislim da 2018. I zaista super mi je i Susjed bio, tako da sad već imam tri pročitane knjige od ove autorice, pa mogu vući neke paralele i možda onak donositi neka svoje razmišljanja o njezinom pisanju. Pa ja imam kod sebe Šalabahter jer jednostavno ima jako puno imena pa sam si morala sve to zapisati jer sam pročitala prije možda mjesec dana ovu knjigu. Bila nam je također knjiga Book Kluba i zaista nam se dopala svima nama koji smo je čitali. Za sam početak, znači 50 cigareta za Elenu, knjiga izlazi 2019. godine u izdanju Frakture, ovaj lijepa plava naslovnica, tvrdi uvis je, knjiga ima folijicu i unutra je taj tvrdi uvis, zaista je estetski jako lijepa. Na samom početku moram reći da ima 230 stranica i podijeljeno je u jako puno poglavlja, neka su malo kraća, neka su malo duža. Zapravo glavni protagonist naše knjige je Oliver Radman, koji na 50. rođendan svoje sestre koja je poginula prije 24 godine kada se radnja događa, odlučio je nekako odati počast i na određen način proslaviti njezin rođendan. On na taj dan odlučio ostati budan, cijeli dan ne ići spavati, naravno raditi neke svoje aktivnosti, ići na posao i sve te stvari i njoj je u čast zapravo popušiti 50 cigareta. Odatle je i sam naziv knjige. Sad moram ovdje spomenuti da je Elena Oliverova sestra blizanka i samim time nekako uvijek kad su u pitanju blizanci je problematičan odnos, uvijek je jedan se osjeća manje vrijedan od drugog. Tako je slučaj u ovoj knjizi. Oliver ima dojam da je Elena bila nekako miljenica svojih roditelja i da on nije dolazio do izražaja. To vidimo i po tome što zapravo njemu je isto rođendan jer su rođeni istog dana, a njegovi roditelji, njegov rođendan zaista ono simbolično obilježavaju, nema neke proslave i slično. 50. rođendan također je jako velika prekretnica u životu ljudi i obično se to slavi, obično su neke proslave, a Oliver nije takva osoba, živi svojim povučenim životom, odlazi na posao, ima relativno dosadan posao, što vidimo i u samoj knjizi. I naravno nekako drži se navike pušenja i zapravo i na spomen zapravo za svoju sestru sa kojom je zapravo povezan iako ona više nije živa. Nekako on puši cigarete i odluči se prošetati da ne bi zaspao i da nekako svoje vrijeme okupira. I kroz samu šetnju mi ulazimo u priču, vidimo šta se dogodilo, zašto je on takav kakav je, što je zapravo bilo sa Elenom, kakvo je bilo njihovo djetinjstvo, kakva je bila Elena, kakav je bio on. Nekako te šetnje, on ih naziva šetnje sa Elenom, povuku za sobom još neke događaje u ovoj knjizi i upoznajemo i ostale likove. Pa osim Olivera i njegove sestre Elene o kojoj on samo razmišlja, imamo još neka tri lika sa kojima ja se nisam mogla toliko zapravo dobro povezati kao sa Oliverom. Imamo lik Viktora. Viktor je nesuđeni, možemo reći završio je studij, nesuđeni novinar, pripravnik je, taman dobi posao, isto imao nesretno djetinjstvo, jer je majka vrlo rano umrla, preselio u novi stan, sve mu se nekako počelo poslagati u životu. Ali ima jedan veliki problem u životu, to je da jednostavno ne može, pošto njegova majka je zapravo umrla kad je on bio mali
I on je nju našao mrtvu jednog jutra u krevetu. I on od tog događaja jednostavno ne može nikad sa svojim djevojkama sa kojima izlazi provesti noć zajedno. On, dakle, on ne može biti sa njima i one moraju svaki put otići jer ne može zaspati ukoliko je još netko sa njime. I jedna tak situacija gdje je on sa Barbarom, djevojkom s kojom se viđa, i on nju na kraju zamoli da ode doma zbog tog njegovog problema da ona ne može ostati. I nekako ta situacija kada se događa, ona je se naravno razljuti jer njega ne razumije, on njoj ne objašnjava što je zapravo, o čemu se ovdje radi. I Barbara odlazi i on izlazi za njome i kako je u novom stanu zaboravi da ima vrata protuprovalna i da ako nema ključ da više neće moći ući. I on ostaje zaključen vani i ne može jednostavno se vratiti u svoj stan, susjedi ga ne puštaju. Ovdje je bio zanimljiv događaj gdje on kuca na vrata susjedi i ona ga gleda kroz ključanicu. I odlučio ga ne jednostavno pustiti, ne mu pomoći, ne, ono, ne, nije imao čak ni mobitel kada je izletio iz stana. I taj događaj me jako podsjetio na roman Susjed. Ima nekih ono, detalja koji, ako ste čitali Susjeda, znate sve ono kako Katarina škica svog susjeda kroz onu špijunku, kako prati što se zapravo događa u zgradi, kako bi nekako ulovila njegov ritam i došlo do nekog susreta između nje i svog susjeda. To me baš podsjetilo na roman Susjed i drago mi je da se Marina vraća na određene, na određene situacije koje koristi u svojim prijašnjim romanima. To mi se baš sviđa kod ovoga. Sad rekla sam vam Viktor je još jedan lik uz Oliver kojega sam mogla nekako skužit. Nekako smo možda ono generacijski tu negdje pa mi je bilo ok. Dok dva ženska lika, Magdalenu i Gretu, koji također nekako nisam se mogla povezati s njima, nisam ih mogla čak ni zapamtiti ime, s tim da, ajde, Magdalenu jesam jer ima nadimak Magda, pa mi je to nekako ostalo u sjećanju. I njezina sudbina je također nesretna. Njezin muž je završio u zatvoru, nakon života gdje je imala sve, jednostavno je prisiljena sama brinuti o svoje dvoje djece, koji su još tada mali, i nekako trudi se i dvomi se da reći svojoj djeci što se zapravo dogodilo sa njihovim ocem, jer onda nju pitaju za njega šta je s njime, zašto više ne žive ovdje, zašto odjednom nemaju stvari na koje su bili naviknuti. Opet Magdalena isto ima problematičan odnos sa svojim roditeljima koji isto ne shvaćaju, koji zapravo ne znaju zašto njihova kćer može se sada tako ponašati. A još jedan ženski lik kojega Marina uvodi je zapravo Greta. To je žena koja živi u nesretnom braku sa Aldom i sklona je nekakvim psihozama. Ona stalno ima suicidalne misli, muž joj je bio nevjeran, svašta može proći, ali nekako ne može izaći iz te kolotečine. Ostaje sa mužem, ne otiđe od njega nakon što on prizna svoju nevjeru i osuđena je na taj neki život koji samo prolazi jer ništa se novo ne događa. I sad, način na koji su svi ti likovi međusobno isprepleteni i povezani, oni nisu u nekim rodbinskim svezama, nisu čak ni prijatelji, ne znaju jedan za drugoga, ali ovaj prvi lik, Oliver, koji puši cigarete i šeće gradom sve da bi odao počast sestrinom 50. rođendanu, negdje u nekom trenu, nasumično na ulici, sretne sve te likove. Znači, Magdalena gleda kroz prozor kako razmišlja što napraviti, ne može zaspat zato jer ta situacija s mužem je deprimira, pazi na djecu da se ne probude i te stvari. I oni se gledaju kroz prozor i tu je njihova neka poveznica. Sa Viktorom se sreće tako da naleti na Barbaru, odnosno djevojku koju je Viktor izbacio jer ne može prenoćiti kod njega, i sretne se sa Barbarom i on baš razmišlja kako je ta žena jadna, zašto sad čeka taksi u to kasno doba, zašto je sama ispred zgrade. I tu nekako se sretnu, ajmo to tako reći, Viktor i Oliver. Dok se jednostavno ne mogu sjetiti di je poveznica, di Viktor sreće Gretu. Sad sam ponovno listala knjigu i nisam mogla naći točno tu rečenicu di se oni sreću. A možda u trenutku kada Greta odluči da je dosta sa time životom, izađe u grad, sredi se i sve to, možda negdje u tom periodu se ona sretne s Oliverom koji tada putuje na posao i u auto je. Pa tu možda, ne znam, nisam točno sigurna. Ali bilo mi je zanimljivo na način na koji oni imaju te kratke neke dodirne točke, ali ih je autorica nekako povezala sve i da se uklope u cijelu tu priču. Znači, možemo reći da ovdje imamo četiri različite priče, nemamo jedno, iako se knjiga zove 50 cigareta za Elenu. Ja vam sada neću otkriti Oliver uspio popušiti svih 50 cigareta i način na koji je dalje obilježio Elenin, ali i svoj rođendan. Ne bih htjela ni otkriti što se događa sa Viktorom, sa Magdalenom ili sa Gretom, samo mogu reći da kraj u neku ruku je sretan. Ako
ako jednostavno to tako gledamo, da svaka osoba spozna što je krivo u njezinom životu i odluči to. E sad ne bih vam više htjela oduljiti o ovom jer hoću na kratko spomenuti ovaj roman koji ovdje imam kod sebe. Isto sam ga pročitala. Znači Tuđi život, roman Prvijenac od Marine Vujčić. I sada kada sam čitala ovo, koja ima manje stranica, vidim koliko autorica napreduje kao pisac, ako ne znam kako to drugčije, kako se izraziti, ali vidim ovdje su rečenice kraće i u kraćim rečenicama uspijemo dobiti cijelu priču i uspije nam prenijeti sve što se događalo. Ovdje su rečenice opširne, ono, znate, početnički kada pišete esej, pa sve to mora biti ono opširno, da sve objasnite, brine vas da nešto ne ispustite, imam dojam da je takva situacija s ovim ovdje romanom. Nemam dojam i u susjedu, u ovom još trećem romanu kojeg ovdje spominjem, da ima tak duge rečenice, da toliko objašnjava, da ima toliko opisa. Ovdje isto ima opisa, ima dobrih opisa, ali sve nekako ugureno u kraće rečenice i lakše prohodno. I opet skužite da, iako su kraće rečenice, možda i nepovezane, možete si izgraditi priču. Ovdje također gradite priču, više onak čitate lagodno. Imate čak i opise koje možete preskočiti, jer ne znam, opisuje vam grad, kako se ona šeta gradom i te neke stvari. A zašto sam htjela ovu knjigu, možda više nije toliko aktualna. Ova knjiga je pisana u vrijeme kada smo svi bili na nekim četovima, ulazili u te virtualne pričaonice. I baš smo se onako nekako mene pacijetove vratila se u tu prošlost kada ste ono prvi put odlučili na neki čet pa razmišljate kako bi se ja mogla zvat, kako će mi biti nik, ono, koji ću nadimak sebi uzet. To isto radi ova protagonistica u ovom romanu, ja opet moram okrenuti svoju bilježnicu sa bilješkama, znači Sara Lukas, 32-godišnja lektorica koja radi u jednoj firmi, ništa se posebno ne događa i onda jednog dana nalete da jedna televizijska i produkcijska kuća traži neko ko će napisati sinopsis televizijske serije koja će se snimati. I tu se ona javlja na natječaj, ona prođe sa svojom pričom na natječaju, potpiše ugovor, mora naravno sve to ispuniti, a zapravo sinopsis se zove Tuđi život. Sinopsis te serije koju ona piše se zove Tuđi život i zapravo je glavna radnja te serije kako protagonistica, iako je u braku i oženjena je, ona je profesorica u jednoj gimnaziji, u jednoj zapravo srednjoj školi, mislim nisam sigurna je više je u gimnazija, a odluči pristupiti tom četu i uzeti neki svoj novi identitet. Na tom četu se zaljubljuje u osobu sa kojom se tipka svake večeri i zapravo lektorica koja piše taj sinopsis da bi izgradila svoj lik, Irene, tako se zove taj lik iz serije, ona isto također ode na taj chat i također dopisuje se sa osobom koja se potpisala na chatu kao netko, misteriozni, i gradi tu cijelu priču i jednostavno prolazi sve to što bi njezin lik prolazio da može bi imati uvjerljiv sinopsis na kraju. Naravno, meni se sviđa način na koji je Marina ovdje izgradila zapravo priču u priči. Jedna priča je ona od Sare Lukas, koja je, ajmo to tako reći, živi lik. A druga priča je priča koju Sara kao scenaristica kreira za Irenu, koja će biti u toj budućoj seriji. I zaista ono, ja jako, rekla sam već na samom početku, volim način na koji Marina gradi priče, način na koji osmišljava likove. Svi likovi jesu živi i kada ih čitate nemate dojam da je nešto isforsirano, izmišljeno. Znate, ono, imate neke likove u knjigama koji su tako izmišljeni da se uklapaju u neki kalup da budu normalni, da se sviđaju čitateljima, ili su opet takvi likovi sa kojima se jednostavno ne možete kliknuti. Sa likovima koje Marina stvara to nije slučaj, jer zaista sviđa mi se način na koji su njezini likovi životopisni. Likovi sa kojima se možete poistovjetiti, možete se nasmijati na njihove gluposti, ajmo to tako reći, koje rade. Možete tim likovima, ono, ko da pričate s njima kada čitate. Jednostavno, i kad sam ovdje čitala o Ireni i o Sari i ovdje o Oliveru i Viktoru i Katarini i susjeda, baš onak ima stvari koje jednostavno se vidi da su dobro osmišljene, da su dobro isplanirane. Nema nekakvih onih gapova u radnji, da vam je nešto nekonzistentno, da ne možete pratiti i takve stvari. Zato vjerujem da mnogi čitatelji vole Marinino pisanje i nadam se da će nas uskoro počastiti sa još nekim naslovima. Ja imam cijeli popis njezine bibliografije što još moram nabaviti i
pratim, ono, imam oko uvijek na tim nekim ponudama i kad sam u knjižari, ako je nešto po dobre cijeni, onda ću si uzeti. Ne želim sad forsirat, kupi si odmah sve i onda čita samo Marinu i onda da će to biti kontraefekt, ali ovako povremeno kad nešto novo izađe pa pročitam nešto novo, nešto staro, onda zapravo ono, skužim koliko volim nju kao pisca.